Aleksandar Vučić stigao je u dvodnevni posjet Hrvatskoj i danas se sastao s cijelim državnim vrhom, ali izjave za novinare protokolom su bile predviđene samo nakon razgovora s predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović na Pantovčaku. Njihov razgovor u 4 oka trajao je gotovo 30 minuta dulje od predviđenih sat vremena. Aleksandar Vučić na Pantovčaku. Intonira se himna Bože pravde, pa lijepa naša. Srbijanski predsjednik pozdravlja počasnu stražu dok odjekuje pjesma Mi smo garda Hrvatska. Pozdrav, vojnici! Predsjednica i odjećom šalje poruku. Na rukavu kaputa na glagoljici piše hrabrost. Nakon svečanog dočeka, razgovor iza zatvorenih vrata. U mnogim se stvarima nismo složili, negdje smo se približili, negdje vjerujem da ćemo se približiti u mjesecima i vremenu koje je pred nama. Gost zahvaljuje na pozivu i srdačnoj dobrodošlici. Ja dobro razumem da to ni za vas nije bio nimalo lak potez, posebno imajući u vidu atmosferu koja je stvarana i u Zagrebu i u cijeloj Hrvatskoj i ja vama čestitam na hrabrosti. Srbijansko izaslanstvo u Zagreb je donijelo matične knjige rođenih, umrlih i vjenčanih iz Dvora na Uni, koje su odnesene nakon Oluje. Imaćemo mi toga još. Hrvatskoj su predani i podaci o 3 nestalih. Javnosti nisu otkriveni njihov identitet i mjesto stradanja. Aleksandar Vučić otkrio je da će se idući tjedan sastati s predstavnicima hrvatskih udruga rodbine nestalih, pa odgovorio na pitanje je li spreman ustupiti dokumente iz Vukovarske bolnice i logora u Srbiji. Neću da govorim šta sve mi očekujemo da dobijemo iz Lore i kako očekujemo drugačije presude, odnosno da bude isti aršin prema Hrvatima koji su činili zločine kao i prema Srbima, dakle, ali odgovorit ću vam na ovo pitanje najkonkretnije. Sve što može da pomogne pronalaženju nestalih lica, sve ćemo da pronađemo i da pomognemo. Za ono što je govorio 90. godina nije se ispričao, ali demantirao je poruku koju su mu odaslali prosvjednici u Zagrebu. Ljudi moraju da znaju da ja nisam nikakav četnik, da mi niko u familiji nije bio četnik nikada. Predsjednica je poručila da je prosvjedovati demokratsko pravo, ali i da ne može podržati vrijeđanje i govor mržnje. Htjela bih reći poruku i srbijanskoj javnosti odavde. Mi ne smijemo dopustiti da nam pojedinci s rubova političkog spektra ili s rubova bilo kakvog razmišljanja diktiraju politiku. Srbijanski predsjednik otkrio je da je svojim suradnicima u Beogradu naredio da u idućih 100 dana ne vrijeđaju Hrvatsku, kako se ne bi otežalo rješavanje otvorenih pitanja između dviju zemalja. Jedno od njih je granica o kojoj bi se trebalo pregovarati iduće 2 godine. A ukoliko se u tom razdoblju ne dogovorimo o graničnim pitanjima, da se onda dogovorimo o izlasku pred međunarodno pravosudno tijelo. Aleksandar Vučić nije želio detaljno o kanonizaciji Alojzija Stepinca. Za vrijeme konferencije za novinare isticao je da je u Zagreb došao govoriti o budućnosti. Ljudi, to kako vi vidite stvari koje su se zbivale pre 25 godina ili 23 i 27, mi ih vidimo drugačije ili gotovo sasvim drugačije. I to ljudi u Srbiji treba da razumeju. Hvala još jednom. Prvi je ovo službeni posjet Aleksandra Vučića Hrvatskoj. A naši reporteri Dragan Nikolić i Zoltan Kabok su na Pantovčaku i trgu Svetog Marka. Dragane, teme o kojima su razgovarali predsjednica i Aleksandar Vučić i bile su dogovorene protokolom. Golemu pozornost u obje zemlje izazvao je Vučićev dolazak u Hrvatsku. U kakvom je ozračju protekao susret na Pantovčaku? Imamo manjih problema sa tonom, čini mi se, s Pantovčakom. Zoltane, za to vrijeme otići ćemo do tebe na trg Svetog Marka. Vučić je na radnom ručku bio poslijepodne u Banskim dvorima i razgovarao s premijerom Plenkovićem. Nakon toga je u Hrvatskom saboru s Gordanom Jandrokovićem. Kako je najavio premijer Plenković, postavio je srbijanskom predsjedniku pitanje ratne odštete.
Pa pitanje ratne odštete je bila jedna od tema razgovora s premijerom Plenkovićem, koji je zajedno s radnim ručkom trajao duže od protokolom predviđenim trajanjem. Plenković je na svom Twitter profilu kasnije u priopćenju isticano kako su teme razgovora bile nestali granica, pravosudna suradnja, manjine, sukcesija, gospodarska suradnja, europski kontekst. Inače, po dolasku u vladu Vučić je zapisao zlatnu knjigu kako je uvjeren da će odnosi biti bolji, a da će vlade dati veliki doprinos. Vučić naravno nije odgovorio zašto do sada ti odnosi nisu bili dobri, zašto se već 5 godina nije susreo s predstavnicima hrvatske manjine, zašto se od jednog civilizacijskog pitanja, kako je ono o nestalima, pravi prvorazredno političko pitanje. Aleksandar Vučić sklon je teatralnosti u govorima i vlastitoj promidžbi, tome smo svjedočili i danas, no očito nije shvatio kako pitanja oko kojih licitira, to su ona iz prošlosti, ostaju nasljeđe, a Srbija ih mora riješiti ako želi Europsku uniju. Jer među onima koji će donijeti konačni sud o tome je li Srbija spremna za uniju, bit će i Hrvatska, bez obzira što on u Hrvatskoj mislio. Vučićev put prema Briselu, dakle, vodi preko Zagreba. Inače, tijekom hodnje od vlade do Sabora, zastupnik Mosta Miro Bulj dobacio je Vučiću kada će doći u hrvatsku Glinu. Nastalo je svojevrsno komešanje, evo kako je to izgledalo. Da ne mislite da sam suplašio vas ili vašeg dobacivanja. Mogu da vam odgovorim kad god hoćete, koliko god hoćete i šta god hoćete. Za vas nema tabu tema, zašto vam je problem reći jeste li razgovarali o ratnoj odšteti? O mnogo čemu smo razgovarali. Pa je li ratna odšteta bila jedna od tema? Jeste jedna od tema koju je pokrenuo gospodin Plenković. Ja sam imao sasvim drugačiji stav i odgovorio sam mu sve što mislim po tom pitanju. Da. A ćete nastaviti razgovor opet o tome? O svemu ćemo uvek da razgovaramo, naravno. Predsjednik vlade naglasio je da je sukladno članku 7. Sporazuma o normalizaciji odnosa od 23. kolovoza 1996. potrebno obnoviti pregovore radi sklapanja sporazuma o naknadi za svu uništenu, oštećenu i nestalu imovinu. Na prijedlog predsjednika vlade dogovoreno je da se rad na ovim pitanjima nastavi kroz rad koordinatora za otvorena pitanja s ciljem uspostave posebne radne skupine. Vezano za pitanje procesuiranja ratnih zločina, dogovoreno je da na razini resornih ministarstava započnu razgovori oko sklapanja bilateralnog ugovora o kaznenom progonu i kažnjavanju ratnih zločina. Vratit ćemo se na trg Svetog Marka, za to vrijeme nadam se da su tonske veze s Pantovčakom bolje. Dakle, Dragane, da čujemo još jednom kakvo je ozračje bilo na današnjem susretu na Pantovčaku između predsjednika Vučića i predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Đurice, jutros se, kažem, nervoza mogla rezati nožem. Vjerujem da će biti puno opuštenije večeras tijekom svečane večere koju za visoka gosta priređuje Kolinda Grabar-Kitarović. Pozvan je i premijer Plenković bio, međutim ispričao se još prije nekoliko dana obvezama, zato večeras ovdje dvije potpredsjednice vlade, Marija Pejčinović-Bunić i Martina Dalić. Bio je ovo poziv Vučiću nakon što je prije 4 mjeseca posjet odgođen, velik politički rizik u koji se upustila Kolinda Grabar-Kitarović, ne samo zbog svojevrsnog medijskog rata, zatrovanosti javnog diskursa i medija, sasvim dijametralnog pogleda na ratne 90. ali i na Drugi svjetski rat, ali i na sve jači trend povijesnog revizionizma u obje zemlje. Ta poruka i izvezana riječ hrabrost na rukavima kaputa predsjednice Grabar-Kitarović zapravo je bila simbolična poruka i Aleksandru Vučiću, koji ne može samo tako anulirati, pobrisati svoju političku prošlost, ali rekao bih i hrvatskoj vladi i premijeru Plenkoviću. Aleksandar Vučić shvatio je koliki rizik je preuzela Grabar-Kitarović, pružio je tu ruku, ona sama rekla je to ne može biti samo protokolarni posjet, mora biti nekog sadržaja. Oko nestalih, oko granice pomaka ima. Zanimljivo na moje pitanje o univerzalnoj jurisdikciji koja jest dio pregovaračkog procesa Srbije s Briselom. Naprosto se Aleksandar Vučić oglušio, ali rekao bih da je vrlo bitno da za što god se dogovorilo tijekom ova 2 dana, bilo je tako i prije 3 godine oko Subotičke deklaracije, ali tek sada kad su razgovarali predsjednici Grabar-Kitarović i predsjednik Vučić, to je bitno nužno. Iza svega mora stati hrvatska izvršna vlast.
Aleksandru Vučiću je ovaj posjet više trebao možda nego hrvatskoj predsjednici i zbog njegove proeuropske agende. Centri moći i Washington i Moskva i Berlin navijali su i radili puno da do ovoga susreta dođe i da naprosto se neki pomak napravi. Puno je upitnika ovdje među nama novinarima danas ostalo oko dokumentacije koju ste vidjeli otuđene u Oluji u dvoru na Uni. Je li možda to zapravo Vučićev danajski poklon i ta oštrica koju je spomenuo kada je hrvatska strana, premijer Plenković, na stol stavila ponovno i aktualizirala pitanje ratne odštete i zapravo ta dokumentacija koja dokazuje da je u predratnom dvoru na Uni, koji je i tada bilo većinski srpsko, živjelo toliko ljudi, možda iz perspektive Beograda može biti temelj za traženje naknade imovine, ali i stanarskih prava. Aleksandar Vučić je zapravo iskoristio, rekao bih, i dvije hrvatske vanjske politike oko Srbije i dokazao svojim zapadnim saveznicima da bez obzira na atmosferu, pa čak i etikete da je četnik, može doći ovdje u Zagreb, biti čovjek dijaloga. Takve stvari, takve lopte na voleju, zicere, političar Vučić nikada nije ostavio neiskorištenima. Rekao bih da, nažalost, Hrvatska i Srbija nikad neće biti Francuska i Njemačka, niti Aleksandar Vučić njemački Willy Brandt, ali Pantovčak je shvatio možda u jednoj realpolitičnoj postavci stvari da je on sugovornik, izabrani predsjednik Srbije, što god mislili i o njegovoj autoritarnoj vladavini s kojim se moraju rješavati otvorena pitanja i problemi i da ta politika malih, ali konkretnih koraka može uroditi plodom. Dragane, hvala ti. Zoltana je protiv dolaska Aleksandra Vučića u Zagreb. Prosvjedovalo je više stotina branitelja i udovica iz Domovinskog rata, no policija je ograničila pristup Trgu Svetog Marka, pa su prosvjednici ostali blokirani u Radićevoj ulici. Pa ljudi koji su danas prosvjedovali zapravo su dali do znanja kako vuk dlaku mijenja, ali ne i čudi, kako Vučiću ne vjeruju. On je danas poručio kako nije četnik, ali nije odgovorio primjerice što je radio naoružan na brdima iznad Sarajeva 1995. Vučić je legitimno izabrani predsjednik, ali je njegova politička dosljednost vrlo dvojbena. Potvrđuje to i za 3 dana najavljeno potpisivanje deklaracije o opstanku srpskoga naroda. Više o prosvjedu na trgu Bana Jelačića u prilogu Eugena Husaka. Policijske barikade na svim prilazima Gornjem gradu. Zbog dolaska Aleksandra Vučića pristup Trgu Svetog Marka ograničen, pa i za udovice branitelja kojima je prošlog tjedna baš na toj lokaciji odobren prosvjedni skup. Razočarani branitelji i udovice poginulih ne odustaju. Prosvjed sele na Trg Bana Jelačića. Jako je žalosno što nas je policija naša spriječila da dođemo. Stavili su nam kordone. Teško, žalosno i nikako. Osjećate se prevareni zbog ovoga? Prevaren, izdan i razočaran. Razočaran je i šef HVIDRE, HDZ-ov saborski zastupnik. I već sam poslao ministru poruku da ga pitam koji su to razlozi sigurnosti, koga to ugrožava ovi ljudi koji samo riječima žele kazati ono što im je na duši. A s govornice podsjećanje na Vučićevu velikosrpsku huškačku politiku u 90-ima. Udovice poginulih branitelja upozoravaju da srbijanski predsjednik nije iskren sugovornik i da mu ne treba vjerovati. Radi se o notornom četničkom zločincu koji ni danas ne odustaje od velikosrpskih ideja. Plati nam štetu koju ste učinili razarajući Hrvatsku. Vi ste ju počinili. Vučiću, mi ti ne vjerujemo. Pa su mu to odlučili poručiti pred Banskim dvorima, pred koje jutros nisu mogli. Iako je policija jutros u 7 sati zabranila održavanje prosvjednog skupa na Trgu Svetoga Marka, prosvjednici sa Trga Bana Jelačića u ovom trenutku idu na Kamenita vrata kako bi Aleksandar Vučić čuo njihov glas. No iza Kamenitih vrata čeka policijska blokada. Prolazak dalje nije dopušten. Moja su 2 sina bila na Radiću. Ja sam dragovoljac isto, ali ovu politiku ne možemo podnijeti da nas toliko blate. A nismo krivi ništa. Ovo je diktatura! Ali neće dugo! Do boja nije došlo. Nakon 15 minuta prosvjednici se razilaze. Bez izgreda.
Aleksandar Vučić večeras je na Kaptolu upravo ovim trenucima razgovara sa zagrebačkim nadbiskupom kardinalom Josipom Bozanićem. Gordane, za taj susret saznalo se tek prije nekoliko dana. Očito je dogovoren naknadno. Znamo li o čemu se govori? Tako je, Đurice, u ovim trenucima traje sastanak predsjednika Vučića s kardinalom Bozanićem na kojem sudjeluje i hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Sastanak je, kao što si sam rekao, dogovoren naknadno i to, kako doznajem, na inicijativu samog predsjednika Vučića, a on je zato dobio i blagoslov Srpske pravoslavne crkve. Kardinal Bozanić poziv na sastanak spremno je prihvatio, time je pokazao spremnost za otvoreni razgovor, za dijalog. Njih dvojica razgovarat će, kako doznajemo, o temama koje muče katoličku i pravoslavnu zajednicu, o kršćanskom suživotu i pomirenju. Nagađa se da bi jedna od tema trebala biti kanonizacija kardinala Stepinca, o kojoj se intenzivno razgovaralo u sklopu mješovite komisije Hrvatske biskupske konferencije i Srpske pravoslavne crkve. Sam predsjednik Vučić od te se teme ogradio tijekom sastanka s predsjednicom Grabar-Kitarović, istaknuo da su hrvatski i srpski pogled na kardinala Stepinca dijametralno suprotni. Zanimljivo je stoga da se, kako doznajem, sam sastanak odvija u crvenom salonu, koji je isto tako poznati kao Stepinčev salon, budući da je kardinal za života tu boravio i radio. Jedna od tema o kojima će razgovarati mogla bi isto tako biti mogućnost posjeta Pape Franje Srbiji. Prije ovog sastanka srpski predsjednik i hrvatska predsjednica susreli su se u Zagrebačkoj mitropoliji sa bivšim i sadašnjim polaznicima Političke akademije Srpskog narodnog vijeća. Riječ je o mladim aktivistima koji su predstavili probleme s kojima se suočava srpska zajednica u Hrvatskoj i ponudili svoju viziju zajedničke budućnosti i suživota. Većina problema o kojima su govori odnosi se na ruralna područja u kojima živi većinski srpsko stanovništvo, pa evo što su nam rekli. Svi mi polaznici, da li prve, treće ili šeste generacije, dali smo svoj doprinos na način da smo napravili jedan bilten gdje smo progovorili o problemima koji tište srpsku zajednicu u Republici Hrvatskoj i neke naše namjere kako bi to trebalo biti u budućnosti. A unatoč napetim političkim odnosima, gospodarske veze Hrvatske i Srbije sve su jače. Vanjsko-trgovinska razmjena dviju zemalja u prošloj godini već u prvih 10 mjeseci premašila milijardu eura i gotovo je udvostručena u posljednjih nekoliko godina. U prvih 10 mjeseci 2017. hrvatski izvoz u Srbiju iznosio je oko 550 milijuna eura, što je rast od oko 30% u odnosu na godinu prije. Uvoz iz Srbije u tom je razdoblju iznosio 482 milijuna eura, uz porast od 21%. S Aleksandrom Vučićem u Hrvatskoj je stiglo i 30-ak vodećih srbijanskih gospodarstvenika. Gospodarski odnosi dviju država moraju se produbljivati, a politika zato mora stvoriti uvjete. Predsjednica buduću suradnju vidi u industriji, građevinarstvu, energetici i prometu. Naziru se i konkretna rješenja. Predlažemo potpisivanje odgovarajućeg sporazuma o suradnji na revitalizaciji željezničke pruge na relaciji Zagreb, Vinkovci, Tovarnik, Šid, Beograd. Ta bi pruga bila podjednako važna za obje države, tvrdi srbijanski predsjednik, a uvjeren je da bi se mogla financirati i putem europskih fondova. Svi problemi naših poduzetnika u Srbiji rješavat će se, kaže, po hitnom postupku. Čuo sam probleme sa kojima se gospodin Tedeschi suočava u Srbiji. Neki od tih problema ćemo gledati promptno da rešavamo čim se u Srbiju budemo vratili. Jedino što ne mogu da mu pomognem to je da Cedevita pobedi Zvezdu. To će teško da ide. S druge strane, Tedeschi ima samo riječi hvale za poslovanje sa Srbijom. Ondje ima 4 tvornice, zapošljava 1000 ljudi. Tako da vam ja ne mogu reći niti jednu lošu aktivnost. Mi na srpskom tržištu rastemo, raste naš izvoz iz Srbije prema regiji, kao što raste i prodaja hrvatskih proizvoda u Srbiji. Srbijanski predsjednik istaknuo je da je u Zagreb došla najjača liga tamošnjeg biznisa, a u njoj je svakako i Miodrag Kostić. Kralj šećera odnedavno je investitor u Hrvatskoj, kupio je luksuzni rezort u Istri, najavljuje i kupnju dijela Agrokorovih tvrtki u Srbiji. Svakako sam zainteresovan za kupovinu svega onoga što je vezano za biznis kojim se mi bavimo, a to je agrar, banke i hoteli. Naravno da na konferenciji štampovan sigurno neću reći sada koji su to targeti, ali jesmo i o nekima već pregovaramo. Čelnici komora ističu, planovi su ambiciozni, robna razmjena i dalje će rasti. S ciljem, dakle, još bolje i kvalitetnije gospodarske suradnje, ja najavljujem sljedeći mjesec svečano otvaranje
predstavništva Hrvatske gospodarske komore u Srbiji. Problemi su nam isti. Da li ćemo da čekamo da budemo male ekonomije, da li ćemo da budemo male ekonomije koje su nekonkurentne ili ćemo da stvaramo velike, uspešne, konkurentne kompanije koje mogu da izvoze. Da bi potaknuli ovo drugo, sljedećeg će se mjeseca održati sjednica Odbora za provedbu gospodarske suradnje, kako bi planovi postali konkretniji. Očekivano posjet srbijanskog predsjednika izazvao je niz reakcija u obje zemlje. U Vukovaru su razočarani jer danas nisu doznali ništa o sudbini svojih nestalih, a u Srbiji vodeći političari i dalje optužuju Hrvatsku za loše ozračje koje prati posjet njihova predsjednika. Vukovarske rane nisu zacijeljele. Žrtve velikosrpske agresije ne podržavaju Vučićev posjet. Ja sam od onih koji niti ću ikad zaboraviti, niti ću ikad oprostiti, jer su mi ubili brata na Ovčari, jer sam i sam kao teški ranjenik jedva izvukao živu glavu iz ruku tih koljača i ubojica. Kogod da dođe u Srbiji na vlast uvijek će biti ista situacija, tako da se tu ništa neće riješiti. Ne može se ono njegovo u prošlosti sad baš tako tolerirati. Mislim da je dobro da se počnu neki razgovori, ali ne baš s gospodinom Vučićem. Slično razmišlja i vukovarski gradonačelnik. Smatra, minimum bi bio da Srbija prizna da se zločin dogodio, preda dokumentaciju o nestalima i izruči zločince. Barem što se tiče grada Vukovara, držim da je nužna određena materijalna odšteta prema gradu Vukovaru. Okvir rata u Hrvatskoj je poznat, kaže povjesničar Ante Nazor. Činjenice su prejasne da bi skrivanje dokumenata moglo nešto promijeniti. Što se tiče te dokumentacije, upravo na tom primjeru vidi se kako pomaci nisu značajni. Očekivali smo više, nisam impresioniran gradivom koje nam je dostavljeno. Čekamo protokole Vukovarske bolnice. Politička volja, tu je ključno pitanje. Ovo jest prvenstveno humanitarno pitanje, ali jasno je da i u rasvjetljavanju toga na vidjelo dolazi i koja je bila uloga Republike Srbije i pogotovo obavještajnih struktura u agresiji na Hrvatsku. Dužnosnici obiju zemalja ne očekuju mnogo od Vučićeva posjeta. Ako u sudjelovanju u rješenju nekog problema sudjeluju oni koji su problem stvorili, sam problem će se vrlo teško riješiti. To što se nije ispričao zapravo me više zabrinjava jer mi se čini kao da nije promijenio svoje stavove od onda kada je podržavao snažno četnički pokret. Mislim da je svakako pre svega predsjednik Vučić pokazao još jednom pruženu ruku i otišao u Hrvatskoj uprkos, ja moram da priznam, za mene neverovatnoj atmosferi u jednoj državi koja je i članica Evropske unije. Ja se slažem da je Vučić jedino mogao da uputi izvinjenje u lično ime zbog onoga što je govorio ili politike koju je zastupao u prošlosti i to bi imalo smisla. Oglasila se i Europska komisija. Dobrosusjedski odnosi i regionalna suradnja iznimno su važni, što je naglašeno i u strategiji za Zapadni Balkan. I bilo kakvi koraci koji vode prema poboljšanju u tom području dobrodošli su. Posjet se nastavlja i sutra. Toliko o dolasku srbijanskog predsjednika za večeras koji čuli smo, posjet nastavlja i sutra.